Ja zahvaljujem Mirjani i meni je isto bilo jako lijepo inspirativno. Ja ako mi dozvolite, samo bi još rečenicu rekla u prilog Iziju. Znači, jako mi je lijepo čuti da intenzivno koristim Iziju ovu cijelu školsku godinu i vrlo je poticajan učenicima i predivno mi je čuti od njih da im je zapravo petak kad radimo na Iziju zapravo kao praznik. I lijepo mi je isto tako čuti da preko odmora više ne raspravljaju toliko o Minecraftu i nekim drugim igrama, nego raspravljaju o tome kako su riješili zadatke na Iziju, da li su nešto dobro, jesu li nešto dobro napravili ili nisu. Isto tako ove godine imam petaše pa su poprilično ambiciozni uvijek u tom 5. razredu. Jako puno njih je nabavilo, odnosno nabavila sam im kresnicu trenericu. Isto tako se raspravlja na odmoru tko je riješio više zadataka u kresnici trenerici, koju rade naravno u svoje privatno vrijeme, ne radimo to na satu. I ono što me je jako razveselilo, nedavno smo pisali test sklonidba imenica koju svi znate da im nije lagana. Od 86 učenika imala sam 6 jedinica. Znači mislim da to nešto govori. Eto, no da ne duljim jer imam moram podijeliti s vama neka saznanja o dopunskom udžbeniku, pa sad ja ću to malo opet, ja se nadam da ću znat. Znači ovo vidite, jel tako? Da. Dobro, evo ja sam ovdje sam vam pripremila jednu nastavnu jedinicu koju ću kasnije prolistati malo. Reći ću samo par riječi. Dakle, ja nisam autorica dopunskog udžbenika, već sam urednica, ali sa kolegicom Suzanom Ruškom sam vrlo intenzivno surađivala, pa eto tako mislim da sam kompetentna nekoliko rečenica izgovoriti o tome. Znači, to je radni udžbenik za razliku od redovne kresnice. Namijenjen je učenicima s teškoćama u učenju. Sastoji se zapravo sadržaj u potpunosti prati redovnu kresnicu. Sastoji se isto tako zapravo od dvaju dijelova. Metodički, jel tako? To je teorijski dio u kojemu se obrađuju novi sadržaj. Poslije ću prolistati ovu jednu nastavnu jedinicu pa ću vam i to ukratko pokazati. Dakle, u tom teorijskom dijelu se obrađuju novi sadržaj, a u praktičnom dijelu učenici provjeravaju razumijevanje obrađenih sadržaja. Cjeline su također u potpunosti iste kao u redovnoj kresnici. Dakle, 3 dijela su komunikacija, jezik i pravopis i dio bogatim svoj rječnik. Naravno da je to sve prilagođeno. Definicije su prilagođene, rečene malo manje znanstvenim i stručnim rječnikom, mada i redovna kresnica je vrlo pristupačna učenicima, dakle mogu razumjeti. Također, nakon svake veće cjeline stavili smo dio koji vrednuje svoje znanje, tako da pomoću njega učenici mogu provjeriti vlastiti stupanj usvojenost svakog nastavnog sadržaja, a što ih naravno onda potiče da kritički promišljaju o svom znanju, o sebi, o napretku i naravno da mogu potražiti pomoć. Također, znači, rekla sam isto tako što je jako važno, svi lingometodički predlošci su zapravo potpuno isti kao i u kresnici, tako da učenici mogu, naravno vi imate u razredu 1, 2, 3 učenika koji imaju teškoće u učenju, dakle, ali oni mogu sasvim normalno pratiti vaše izlaganje. Vi se ne morate posebno pripremati za taj rad s tim učenikom, zato jer je sve isto kao i u redovnom udžbeniku. A nakon što dajete određene zadatke svim ostalim učenicima, oni mogu sami odrađivati ovaj dio koji je ovdje u radnom dijelu. Dakle, također pojedine nastavne jedinice imaju dodatne sadržaje koji su namijenjeni učenicima koji su možda malo bolji u toj svojoj prilagodbi, koji su više motivirani, koji žele više, i taj dio smo nazvali kresnica jače svijetli. Dakle, time rješavajući te zadatke u dijelu kresnica jače svijetli učenici razvijaju i pokazuju svoju kreativnost, zadovoljniji su, naravno da im je onda unutarnja motivacija jača, čime kvalitetnije uče i to svoje novo stečeno znanje mogu primijeniti u svakodnevnim životnim situacijama.
Znači, naravno da je udžbenik grafički malo drugačije riješen od redovnog udžbenika prema svim traženjima, zapravo defektološkim traženjima, budući da su to da je riječ o djeci s teškoćama. Dakle, i jezično i vizualno je prilagođen tim njihovim razvojnim sposobnostima i mogućnostima. Evo, recimo, mogu reći da je drugačiji font. Preporučen font je Tahoma koji je ovdje korišten. Pojedini dijelovi su jače istaknuti. Pazili smo da boje budu u skladu s teškoćama, odnosno gledali smo da proučimo, dakle, načine kako tim učenicima zapravo prilagoditi te sadržaje. Font je veći, naravno da su veća slova, font je 14, dakle to su sve preporučena traženja, što čini naravno i razinu čitljivosti višom. Upute su jasne, kratke, vrlo često imaju sugestivna pitanja da oni pomoću primjera riješe dalje, dakle da mogu dalje razumijevati sadržaj. Puno puta se neke stvari ponavljaju tako da zapravo mogu bolje i zapamtiti, jer ta djeca znamo da imaju ponekad imaju deficit pažnje, imaju također i dakle te određene kognitivne sposobnosti zapamćivanja su i malo slabije. Sadržaj je popraćen ilustracijama, što će im naravno pomoći da bolje razumiju i zapamte, a kasnije primijene određeni sadržaj. Zornost je vrlo bitna, istaknuti su ključni pojmovi. Eto, to bi bilo to. Znači, također se učenike stavlja u određene problemske situacije. Dakle, oni u ovom udžbeniku ne rade samo reprodukciju, odnosno ne rješavaju samo gledajući primjere, već ih se potiče u pojedinim pitanjima, situacijama, stavlja ih se u različite problemske situacije, potiče ih se na istraživanje, uočavanje, kritičko promišljanje, zaključivanje te dolazak do novih spoznaja, odnosno donošenja zaključaka i rješavanja problema. Dakle, oni su, gledali smo, zapravo trudili smo se i ona ideja vodilja koja nam je bila, zapravo željeli smo da učenici budu aktivni sudionici procesa učenja, odnosno da sami kreiraju svoje učenje. Evo, to bi bilo ukratko općenito o cijelom udžbeniku. Evo, ja sam sad tu pripremila kratko rečenice po sastavu, čisto da vidite kako to izgleda. Znači, isti je predložak kao i u redovnoj krijesnici. Naravno da imamo obogaćujem riječnik sa određenim riječima koje bi mogle biti nejasne. Dakle, nakon svakog predloška, lingometodičkog predloška je kratko provjera razumijevanja pročitanog. Zatim, ako je potrebno, postoji dio koji, ako je potrebno razumijevanje nečeg prije da bi se razumjelo ovo gradivo, imamo dio koji smo nazvali prisjeti se, u kojem se ponavljaju neki sadržaji. Eto, i onda ide dio nauči gdje oni sustavno zapravo proučavaju određene jezične pojave, jezične činjenice i vođenim pitanjima zapravo dolaze do definicije, do zaključka. Evo, to bi bilo tako. Dakle, rekla sam već da je to radni priručnik, dakle i kroz ovaj dio obrade gradiva oni rješavaju. Dakle, nije koncipirano na način da oni samo čitaju, nego kroz ovog novi dio, kroz obradu gradiva i rješavaju, popunjavaju. I nakon te obrade gradiva je vrlo često grafički organizator, naravno koji imaju deblje otisnuta slova i tako da lakše zapamte, i nakon toga svega i su zadaci za samostalni rad gdje on zapravo provjerava što je naučio i koliko je naučio. Evo, to je to. I u ovoj nastavnoj jedinici imamo krijesnica, jači svijetli, dakle zadaci koji su učenicima dani na izbor ako žele više i ako smo ih zainteresirali prije toga pa su dobili želju i veću motivaciju da zapravo malo još prodube svoje znanje. Evo, ja bi toliko, budući da ima još dosta govornika,